scientist. How he acts seems colder than ice. Is this thing real? Hold on, think twice. Tonight, girl, I believe in your lies. You lead me. Na još jednom izigrana obrana Dinama i Rijeka vodi 2-0. Josip Drmić. Prije samog početka videa htio bih napomenuti, ako ste propustili prvu epizodu životnih priča, ostavit ću vam prvi link u opisu i vjerojatno prvi link u komentaru i bacite oko na životnu priču Marka Livaje, a mi sada pričamo o Josipu Drmiću i njegovoj životnoj priči. Josip Drmić, rođen u Lahnu u Švicarskoj, 8. kolovoza 1992. godine. Drmić je svoju igračku karijeru započeo u Cirihu, gdje je naravno za početak napredovao kroz mlađe uzraste. Ubrzo je redovito zaigrao za rezervnu momčad Ciriha. U ligi je debitirao 6. veljače 2010. godine protiv Newcastle Zimaxa, ušao je kao zamjena. Svoj prvi gol u švicarskoj Super ligi Josip je zabio u remiju 1-1 u gostima protiv Luzerna 4. veljače 2012. godine. U sezoni 2012-2013. Drmić je postigao 13 pogodaka u 31. utakmici Super lige, a ukoliko brojimo sva natjecanja, u 39 utakmica postigao je 19 pogodaka. Josipovi roditelji su Hrvati iz Viteza, pa je zato imao dvojno hrvatsko-švicarsko državljanstvo. Podnio je zahtjev za švicarsko državljanstvo sa 16 godina, gdje je polagao ispit 3 puta pred povjerenicima u svom rodnom selu. U drugom pokušaju je odbijen jer je u Cirihu, u kojem je proveo 6 godina u školi nogometa, znao više od sela. Zatim je unajmio odvjetnika koji je tvrdio da je to prihvatljivo jer je Cirih u blizini i važan je za zajednicu. Žao mi je što ne igram za Hrvatsku, tužan sam zbog toga, ali nitko me nije zvao, ni mene, ni moju obitelj. Požalio se Josip poslije utakmice u St. Gallenu u kojoj je s 2 gola donio Švicarskoj 2-2 protiv Vatrenih. Kada čujem himnu, meni srce uvijek zaigra. Pjevam u sebi. Ta tema će me pratiti cijeli život. Ta himna je prva pjesma što sam u životu naučio i Hrvatska uvijek ima u mome srcu jedno veliko mjesto. Znam da je Slaven Bilić više puta dolazio kod Rakitića i Petrića doma. Silno se trudio i upirao da njih dvojica zaigraju za Hrvatsku. Vidjela se ta velika želja. Kod mene tako nije bilo. Tužan sam bio. Razočarao sam se. Ali, moram gledati naprijed u životu. Švicarska je za mene učinila sve. Na tome sam zahvalan i dajem cijelog sebe kad nosim švicarski dres. Olić, Petrić i Modrić su njegovi idoli. Spontano se nisam odvajao od njega zadnjih 5 minuta. Pazio sam da mi ne pobjegne. Čekao sam kraj da odem kod njega i da ga pitam za dres. Hrvatski dresovi su uvijek moja velika želja, bilo čiji. Istina, najviše bih volio dres Petrića, ali njega nije bilo na ovoj utakmici. U srpnju 2013. godine Drmić je prešao u bundesligaški klub FC Nürnberg, te je potpisao 4-godišnji ugovor. 18. kolovoza postigao je svoj prvi gol u Bundesligi u remiju 2-2 protiv Herte. Svoju prvu sezonu u Bundesligi završio je sa 17 ligaških golova na 3. mjestu, te su iznad njega bili samo Robert Lewandowski i Mario Mandžukić. Međutim, iako je Drmić zabio dosta golova i bio efikasan u napadu, Nürnberg je ispao u drugu Bundesligu. 12. svibnja 2014. godine Drmić je prešao u Bayer Leverkusen, potpisao 5-godišnji ugovor. Debitirao je 19. kolovoza kao zamjena u 88. minuti za Hakana Çalhanoğlu-a, dok je ekipa pobjedila 3-2 u gostima protiv Kopenhagena u prvoj utakmici play-offa Lige prvaka. Za Leverkusen Drmić je u ligi debitirao 12. rujna, ušao je pred sam kraj utakmice nakon remija 3-3 kod kuće protiv Werder Bremena. 9 dana kasnije postigao je svoj prvi gol za momčad. Bio je u početnoj postavi i izjednačio rezultat u 29. minuti, no konačni rezultat je bio 4-1 za Wolfsburg. Zabio je 2 gola za klub 29. studenog kao zamjena na poluvremenu u pobjedi 5-1 nad FC Kelnom.
13. ožujka 2015. zabija još jednom dva gola za momčad i svoj šesti gol u ligi u domaćoj pobjedi 4-0 nad Stuttgartom. Drmić je bio jedini igrač Leverkusena koji je promašio u raspucavanju 11-teraca protiv Bayern Minhena. Njegov udarac je obranio Manuel Neuer koji je tako eliminirao Leverkusen iz četvrtfinala DFB pokala. 17. lipnja 2015. godine Drmić se pridružio trećem bundesligaškom klubu, Borussia Mönchengladbach. Potpisao ugovor na 4 godine, a debitirao je 10. kolovoza u pobjedi 4-1 protiv St. Paulija u prvom kolu DFB pokala. Drmić je zabio samo jedan pogodak iz 19 utakmica u svim natjecanjima prije nego što je otišao na posudbu, a svoj jedini pogodak zabio je 28. studenog glavom kada je Mönchengladbach remizirao 3-3 kod Hoffenheima. Kako ga nije išlo, 1. veljače 2016. godine već na polusezoni Drmić se odlučio za posudbu. Potpisao je za drugoligaša HSV do kraja sezone. Debitirao je 6 dana kasnije u utakmici 1-1 protiv Kelna, da bi 27. veljače postigao jedini pogodak i da bi utakmica završila istim rezultatom kao ona protiv Kelna, bilo je 1-1 protiv Ingolstadta. Drmić se tada ozlijedio. Nakon izostanka zbog ozljede koljena, Drmić se vratio 28. listopada 2017. godine. Odigravši prve 52 minute poraza, Borussia Mönchengladbach 2-3-0 kod kuće od Werla u regiona ligi. Kako se Drmić vratio s posudbe, igrao je za drugu momčad Borussia Mönchengladbach, a zbog silnih ozljeda i zbog ozljede leđa i puknuća mišića, Drmić je u Bundesligi u sezoni 2018-19 nastupio samo 5 puta i zabio je 2 pogotka. 25. lipnja 2019. godine Drmić besplatno prelazi u Norwich City, dolazi po mnogima u najbolju ligu svijeta, u Englesku. Potpisao ugovor na 3 godine, a dosta se pričalo i nazivalo Drmića jednim od najvećih, ako ne i najveće pojačanje koje su doveli u tom prilaznom roku. Švicarski branič Tim Klose ga je savjetovao na ovaj potez, da dođe u Norwich. Drmić je debitirao u Premier Ligi 8. kolovoza, ušao je kao zamjena umjesto Timua Pukija u 83. minuti u porazu Norvića od europskog prvaka Liverpoola rezultatom 4-1. 5. listopada ponovo ulazi kao kasna zamjena za Finca. Postigao je svoj prvi pogodak za utjehu od 5-1 poraza protiv Aston Ville. Drmić je također postigao pogodak za izjednačenje 4. ožujka 2020. godine kada Norvić remizirao 1-1 na gostovanju kod Tottenhema u 5. kolu FA Kupa, a zatim pobjedio na 11 terce i izborio za osminu finala kupa prvi put nakon 1992. godine. U Norviću ga nakon toga nije išlo. Nije igrao loše, ali nije se dovoljno brzo adaptirao, te su ljudi u Norviću odlučili poslati Drmića u momčad u 23 ili ti u momčadi u kojoj igraju igrači do 23 godine ili van ga, ako to tako želite, momčad u kojoj igraju igrači koje se klub želi riješiti. Zabio je neke golove i tamo, ali već je bilo tada jasno da Drmić želi van, da Drmić želi napustiti Norvić i da ta avantura nije otišla u smjeru u kojem je naravno i on sam htio. Zato 5. veljače iz vedra neba po hrvatskim medijima se piše bomba. Josip Drmić dolazi u Rijeku, dolazi na posudbu do kraja sezone. Bio je najavljen kao veliko pojačanje, a tako je na kraju i bilo. Naravno da mu je trebalo vremena da se adaptira, naravno da nije dugo igrao, da nije dugo zabijao i da mu je trebalo vremena da uhvati ritam, tako da ne volim napadačima brojati kada ulaze s klupe zadnjih 10 ili 5 minuta i to im se piše kao nastup. Drmiću je trebalo jedno 10 utakmica, a onda je proradio i do kraja te polusezone zabijao je stalno. Prvi gol za Rijeku zabio je 17. ožujka u pobjedi 3-1 nad Slaven Belupom i tu se otvorilo. Rijeka je nakon te turbulente sezone ipak izborila Europu, a Drmić se vratio u matični klub s posudbe te tamo proveo nekih 20 dana. Budući da mu je ugovor isticao za godinu dana od tog trenutka, klub ga je htio prodati, a kako nije bilo ponuda, odlučili su ga radije poslati u Rijeku, neka tamo bude do kraja ugovora, čisto da ga ne moraju plaćati. Te se tako Drmić 6. srpnja 2021. godine pridružuje Rijeci na još jednu godinu. Drmić trpa kao lud, jedan je od najboljih transfera Rijeke ikad. Uz Petkovića, Livaju i hrpu iskusnih igrača kojima naša liga, imamo ligu u kojoj možemo uživati
Drmić je za Rijeku zabio 22 pogotka i upisao 4 asistencije u 37 utakmica. Rijeka mi je postala mali dom. Baš mi se sviđa. Ljudi su me prihvatili. Jako me cijene. Volim ovdje igrati, hrana je odlična, nema ljepše od Hrvatske i ovog mora. Što se tiče reprezentacije, nakon što je igrao za mladu švicarsku reprezentaciju, nastupao i za seniorsku. Bio je član Švicarske na ljetnim olimpijskim igrama 2012. godine. To je prvi nastup za Švicarsku, pisao je 2012. godine u pobjedi Švicarske 2-0 protiv Albanije. Zabio svoje prva dva međunarodna pogotka u remiju 2-2 s Hrvatskom. Drmić je bio pozvan na svjetsko prvenstvo 2014. godine u Brazilu. Također je zaradio poziv i za svjetsko prvenstvo u Rusiji. A u utakmici protiv Kostarike ušao je kao kasna zamjena Mariju Gavranoviću i zabio u remiju 2-2 koji je osigurao prolaz Švicarskoj u 16. finala. U Ligi Nacija u sezoni 2018-19. u Portugalu Drmić je bio jedini igrač koji je promašio u raspucavanju penala za treće mjesto protiv Engleske. Drmić se u slobodno vrijeme bavi i muzikom. Za sebe kaže da ne zna pjevati, ali zato je DJ. Muzika je mene pratila cijeli život i karijeru. Uživam u glazbi, ali ljudi moraju shvatiti da je meni nogomet na prvom mjestu. Što se tiče njegove statistike u karijeri, ima 303 utakmice, 103 pogotka je zabio i upisao 27 asistencija. I došli smo do kraja jedne jako lijepe životne priče, došli smo do kraja jedne jako zanimljive životne priče o trenutnom napadaču Rijeke Josipu Drmiću. A ja se nadam da se vama svidjela ova životna priča, odnosno ovaj video, da ćete ostaviti like i pretplatiti se na kanal, podijeliti video, meni bi puno značilo, također pišite mi čiju životnu priču želite iduću čuti. Po mogućnosti naravno da to ne budu igrači iz Hajduka ili Rijeke, budući da sam radio o Livaji, odnosno Josipu Drmiću, pa ne bih htio ponavljati, nego bih htio što više različitih igrača i priča i sredina proći. Tako da eto, to je to za sad od mene, ja se nadam da ste vi uživali, vidimo se u narednom videu, a do tada ljudi, pozdrav! Je nešto vezano za Fernanda Torresa, pomoći. Sam Fernando je bio mi je kolega i pa mogu reći da smo bili iskreno najbolji prijatelji, nekako smo se najviše družili na terenu, kao da ga znam cijeli život i kao da je sa mnom odrastao u školi, a ne 10 godina stariji od mene i Zvijezda, iz Liverpoola i Chelsea, tako da Atletico Madrida,